200-tinjak trkača svih dobi i uzrasta okupilo se još jednom na najveselijem blagdanskom sportskom druženju, humanitarnoj utrci Ho-Ho-Ho Run. Pa ove godine zajedno sa inicijativom Mladim vas zovu organiziramo ovu revijalnu utrku, donatorsku utrku. Sav prihod od utrke ide u udruzi Sveti Ionik i renču Sivi Vrabac. Utrka je revijalnog karaktera, trči se 3 km do zgrade dezinsekcije i nazad. Runnersima su se u organizaciji priključili članovi inicijative Mladi vas zovu. Mi smo se odlučili da sudjelujemo u ovoj utrci prvenstveno zato što je problem mladi što se sve manje bave sportom, a sve više su na društvenim mrežama i mi smo ih htjeli zapravo pokrenuti da izađu iz svoja četiri zida i promoviramo zapravo sport. Ograničenja ni ove godine nije bilo. Za utrku se mogao prijaviti svatko, od profesionalnih trkača do rekreativaca, djece, mladih, starijih osoba, a povesti se moglo i kućne ljubimce. Sudjelujem inače, član sam znači, udruge Torpedo Runners. Otkad se praktično organizira utrka sam sudionik, prvi put sa psom. Dan je predivan, događaj, nadam se da će biti koji svake godine odličan, vidim da je više ljudi nego lani, nego znači prethodnih godina, tako da sve u svemu zabava. Volimo trčanje i volimo sudjelovati, volimo pomagati. Inače trčite? Da, trudimo se, kvartovski. Rekreativno. Ništa posebno ozbiljno za dušu. Kako vam se sviđa ova manifestacija? Savršeno, mislim da bi trebalo biti više. A osim pojedinačno, trčati se moglo i u paru, odnosno obiteljski. Mi smo isto članovi Torpedo Runnera, predstavljamo baku i djedicu Mraz za svu dječicu koja će doći na utrci i očekujemo veliki odaziv svih ljudi. Hoće li vam biti teško trčati ovim kostimima? Neće biti teško, već smo to radili tako da smo već i navikli, ali velim za dobrotvorne svrhe ništa nije teško. I mislim da je vrijedno podržati ovakvu humanitarnu nakanu ove utrke. Inače, trčite? Pa samo rekreativno ponekada i u biti i prošle i pretprošle godine sam htjela sudjelovati na utrci, ali nisam stigla. Iako se u utrci moglo sudjelovati samo šetnjom, za one koji su se najviše potrudili i u cilj utrčali među prvima, osigurane su vrijedne nagrade i to za prva tri mjesta u muškoj, ženskoj i dječjoj kategoriji.